Lijepo čuti kad, kad Vini tako priča lijepo o meni i, i biranim riječima. Vini je stvarno odličan dečko, imamo super odnos, igra u nevjerojatnoj formi, napredova jako puno od koja je došao u Real i to, i to pokaziva i kako u Realu, tako i u reprezentaciji Brazila, pogotovo na ovom svjetskom